Drago moje dijete, dok putuješ putem koji sam ti zacrtao, znaj duboko u svom srcu da svaki korak koji napraviš ima svoju svrhu. Tvoje postojanje nije puka igra slučaja, to je priča isprepletena s namjerom i brigom. Iako sam s radošću stvorio sve ljude, vidim kako neki zaboravljaju na mene jer ih zaguše brige, zbuni ih užurbanost života ili čeznu za nečim drugim što nisam ja. Svaki prolazni trenutak tvog života nosi blistavo svjetlo moje biti, dar koji darujem onima čija srca kucaju u ritmu s mojim. Kako se sve više predaješ životu isprepletenom s mojom prisutnošću, shvatit ćeš da brige nemaju vlast nad tobom. Kada to shvatiš, naći ćeš slobodu, a moj duh će ti biti vodič. Ja te vodim putem mira i obilje ti donosim. Ja, svevišnji gospodin, izvor sam tvoje snage. Svjestan si svojih ranjivosti i ograničenja i ta svijest, iako neugodna, tvoj je blagoslov. Prepoznavanje vlastite ograničenosti otvara vrata da se stalno okrećeš meni. U trenucima slabosti možeš pronaći utočište u meni, izvoru sve snage. Ponekad ću te ispuniti silnom energijom tijekom tvog vremena u mojoj prisutnosti, dok ću ti u drugim trenucima možda pružiti snagu malo po malo, dovoljno da ideš naprijed postojano. Nemoj biti obeshrabren kada vidiš svoju ograničenost, svoje slabosti. Te slabosti i tvoja ograničenja su moj način da te držim blizu sebe, hodajući uz tebe na tvom putu. Ta bliskost ti omogućuje da čuješ moje šapate, nježne potvrde moje radosti u tebi. Da bi jasno čuo te šapate, moraš vjerovati u istinu da ja, svevišnji gospodin, orkestriram tijek tvog života i da čak i u izazovima obiluju blagoslovi. Stojim kao štit za sve koji traže utočište u meni. Približi se meni i naći ćeš sigurnost pod okriljem mog zaštitničkog zagrljaja. Biće trenutaka kada ćeš se osjećati izložen i ranjiv, suočavajući se s izazovima koji se čine nepremostivima. To se događa kada se udaljiš od skloništa moje prisutnosti, pokušavajući navigirati svijetom sam. Svaki put kad to učiniš, nesvjesno zaboravljaš da sam s tobom. Usamljenost koju osjećaš u tim trenucima signal je i podsjetnik na tvoju potrebu za mnom. Rješenje je jednostavno, potraži utočište u meni. Ja sam tvoj pastir, spreman te zaštititi od opasnosti. Znam put koji je pred tobom, svaki zavoj i okret, i pripremam te za iskušenja s kojima ćeš se suočiti. Pravi pastir štiti stado s takvom pažnjom da stado jedva primijeti opasnosti oko sebe. Pažljivo biraj koga slijediš kao svog vodiča. Ja sam utjelovljenje najdobroćudnijeg pastira. Odluči hodati sa mnom, slijedi moje vodstvo i dopusti mi da te čuvam od opasnosti i strahova. Ja sam tvoj nježni otac i prijatelj. Ja sam tvoj, a ti si moj. Neka dubina naše povezanosti ispuni tvoje srce i neka tvoj put bude vođen sigurnošću da sam uvijek s tobom. Amen. Hvala vam što slušate naše emisije i u ovim božanskim riječima tražite inspiraciju za život. Napišite u komentarima koliko vam znači povezano s Bogom ili jednostavno napišite hvala ti Bože za sve. Podijelite ovaj video sa prijateljima da i oni čuju ove utješne i snažne riječi.